Ljudi nam umiru od korone, uskoro će početi umirati i od gladi, jer sve poskupljuje, a plate ostaju iste. Političari sebi povećavaju plate, građanima nove namete, kupuju nova auta koja voze po starim cestama, jer nove ne prave. Država nam se puni migrantima, zdravstvo nam se raspada, korupcija cvjeta, od ljudskih prava nije ostalo skoro ništa. I dok se čitav svijet cijepi, Mile bi opet da se odcijepi. Niko više i ne broji koliko puta je najavio referendum, odcijepljenje RS-a. Svaki put ga je najavio, objavio onda kada je njegova pozicija bila u pitanju. Nije mu lako, ništa mu kao prije definitivno ne ide glatko. Odustaće i od ovog vjerovatno. Ako je svjestan svoje pozicije, a vjerovatno jeste, onda je ovo provokacija međunarodnoj zajednici. Umjesto poziva na odcijepljenje, ovo je poziv za njegovu smjenu. Lakše je nestati sa scene kao veliki političar, već kao nebitni političar. Jer ako ga oni smijene, lakše će mu se biti i vratiti. Goodbye, big welcome, RS exit. Goodbye, big RS exit, RS exit. Ja sam Srbin, to je to baš. Još, ću 1000 puta to. Ovo je ozbiljno pitanje našeg državnog identiteta. Republika Srpska je država. Republika Srpska ne treba postojati. Nećemo da budemo tu. Ja predlažem akt o referendumu o statusu Republike Srpske. Baš mi briga šta će reći. Da vam to bio moj zadnji čin. Baš mi briga šta će reći. Da Republika Srpska treba da ide svojim putem i donese u dogledno vrijeme i odluku o, naravno, svojoj samostalnosti. Konačno, narod će odlučiti putem referenduma. Da Bog sačuva, ja ne znam kako ćemo sve izaći na kraj. Država Bosne i Hercegovine. Republika Srpska će biti na referendumu. Pa to je za vas, Bošnjake, najbolje. Hoće li biti Bosna i Hercegovina do proljeća? Do proljeća? Moguće da neće. To da se mi fino raziđemo i onda pravimo jedne dobre sudske u stvarima koje niti se vi nama mješati, ni mi vama i napravimo fine komšinske odnose. Da Bog sačuva, ja ne znam kako ćemo sve izaći na kraju.